Kad stavio Dijenu u svoje ljetno ruho i cijeli je grad postao jedna velika kulturna pozornica i tako će biti sve do kraja kolovoza. U Kastvu je počelo 28. po redu Kastavsko kulturno leto. Kulturni ljetni festival koji će u Kastav dovesti brojne koncerte, predstave, radionice i izložbe. Kao i svake godine, otvorenje festivala održano je u gradskoj loži. Trajemo od danas do 30.8. Tradicionalno završavamo sa Chanson Festom. Između ta dva mjeseca mnoštvo događanja, dramski program, glazbeni program, radionice, dječji program, radionica gitare pod vodstvom Zorana Majstorovića, Olivera Baljak nam vodi radionicu glume, pa evo mogu najaviti jer nekako najveći interes je za sada Nina Badrić, Đurologija i SARS. Ali imamo zaista jako kvalitetan festival gitare, partnere, blues festival, mnoštvo, preko oko 30 događanja u dva mjeseca. Zamjenik kastavskog gradonačelnika Dejan Jurčić spustio je festivalsku zastavu, čime je označen početak ovog ljetnog kulturnog festivala u Kastvu. Na otvorenju istaknuo je kako je početak ovog ljetnog festivala prije 28 godina označio i početak turističkog ili kulturnog razvoja Kastva. Kroz sve te silne godine, kroz mnoštvo koncerata, predstava, druženja, Kastav se je isprofilirao na karti ove županije kao jedan, ja bih rekao, značajan kulturni centar. Na kraju kraja i mnogi ostali su poslije pratili grad Kastav i ovu kastavsku priču i ono što traje evo već 28 godina sigurno da ima svoju vrijednost i sigurno je da će i dalje nastaviti se razvijati u pozitivnom smislu. Kastavsko kulturno leto najpoznatija je kastavska manifestacija, a tajna uspjeha je sljedeća. Tajna uspjeha su uvijek ljudi, jel da? Ljudi čine festival, od onih ljudi, od onih vrijednih amatera koji su ga stvarali pred tih 30 godina pa do današnjih dana, od publike koja vrlo rado dolazi u Kastav i od svih onih ljudi i okruženja koji su prihvatili ovu našu kastavsku priču. Naravno, nije u Kastvu samo kastavsko kulturno leto, ono je praktički jedna od, ne jedna od, nego najvažnija kulturna manifestacija, ali u Kastvu ima događanja kroz svih 365 dana u godini, tako da eto mi možemo zaista s time biti u Kastvu zadovoljni, a nadam se da su zadovoljni posjetitelji Kastva koji nas uvijek posjećuju u jednom velikom broju. Posjetitelji kao i ranijih godina stigli su već na otvorenje. Kao i svih prethodnih godina, otvorenje uveličala muška klapa Kastav. I priča je to koja se ponavlja svake godine. Otvorenje kastavskog kulturnog leta nezamislivo je bez muške klape Kastav. Prvi službeni nastup naš je bio na prvom kastavskom kulturnom ljetu 12. rujna 1992. godine. Tako da evo, od kad postoji kastavsko kulturno ljeto, djelujemo i mi, tako da nekako na tom otvaranju uvijek imamo nekakav ili koncert cjelovečernji ili svojim nekakvim izvedbama uveličamo samu ceremoniju otvaranja, tako da je tako i ovaj put muška klapa je danas spremna. Inače, znamo to raditi skupa sa ženskom klapom, neki put samo ženska klapa, uglavnom uvijek smo tu. Zakantaj, zakantajmo, zakantajmo, junački, da se zemlja trese, zaplešimo pod naški, dokle noge nose, tana, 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 nina, nena, tana, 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 nina, nena, tana, nina, Nakon nastupa u gradskoj loži, mušku i žensku klapu čeka radno ljeto. Ovo ljeto je vrlo, vrlo razigrano, nastupat ćemo u mnogim mjestima u Istarskoj i našoj županiji. Ženska klapa odlazi početkom 8. mjeseca u Švedsku na 4. europske zborske igre. I nakon toga, kad prođe vruće ljeto, radno, dugo ljeto, tijekom jeseni ćemo se onda baviti nekim stvarima za sljedeću 2020. No vratimo se u 2019. godinu i otvorenje 28. kastavskog kulturnog leta. Uz mušku klapu Kastavu u ceremoniji otvaranja sudjelovali su kastavski recitatori, glumci i glazbenici. Nina Ravnić, Mirna Rubeša, Andrija Frlan, Tajana Dukić te Mići Kastavski glasi, a sve pod vodstvom Dragice Stanić.
Pripremili smo izvođenje Kastavaca i dramski tekst, glazbeni tekst i dječje recitacije, dakle jedan uvod u raznolika događanja tijekom kastavskih kulturnih večeri. Udeva Kastve, tako da je od svače se pomalo. Svake godine sam na ovaj ili onaj način, pogotovo kad živim ovdje na Kastvu, uključen u kulturna zbivanja, ovdje pogotovo kada je riječ o našem čakavskom govoru, a i kada je riječ o kastavskom kulturnom letu, tako primjerice prošle godine sam također sudjelovao u programu recitirajući pjesmu tadašnje dobitnice nagrade grada Kastva Đurđe Grujičić, zatim u programu Chanson Festa koji također čini sastavnicu ovoga festivala, tako da Kad god su u pitanju kulturne manifestacije u našem gradu, mislim da treba dati mali doprinos ako se može nečim pridonijeti. I evo, ja to pokušavam činiti kad god me se ovdje pruži prilika. Ja sam ove godine voditelj svojevrstan programa, tako da smo gospođa Dragica Stanić i ja pripremili konferansu i u grubu pripremili, dakle, program za ovogodišnje svečano otvaranje Kastavskog kulturnog leta, da se ipak na jedan lijep i svečan način obilježi ova zaista najveća kulturna manifestacija u našem gradu. Mirna Rubeša i Andrija Frlan izveli su dramski skeč A sad za Tuli. Radi se o paru, mogu reći vremešnom paru, koji imaju jednu najnormalniju dnevnu situaciju vožnje prema Učki, u kojoj se naravno posvađaju, imaju sudar, ona ima psa kojeg jako voli, čak više od vlastitog muža i tako. Jedna najnormalnija životna situacija, normalno na domaćen. Ćao! A šti s Mirom staniš, ča zaš? Ja čaju za bada sakamo. Kako čaju za bada? Če ne vidiš da ga nosim? Ča da ne nosiš boje? Ma, ćeš da frman? Na, tu, sad, ovčas, ha? Ja ne znam, pa ne znam. Ma, za čaj ima auto sani, na, za čaj, za sani, ja. Joj, kakov si, na čas si ti prišao? U sljedeća dva mjeseca u Kastvu će se održati više od 30 događanja. Koncerti, predstave, radionice, filmovi, izložbe. Kastavsko kulturno leto i ove godine ima brojne izložbe. Jedna od njih je upravo u ovoj galeriji, dakle, Crkvice Svete Trojice. Što možemo više doznati o ovom izložbenom dijelu programa, a i o samoj izložbi kao i udruzi koja izlaže ovdje. Evo, dobar dan svima. Dobrodošli u našu galeriju Sveta Trojica. I ona je jedna od pet izložbi, ova trenutno sad, koja se odvija tijekom cijelog Kastavskog kulturnog leta. Svake godine ugošćavamo različite umjetnike, da li iz okolice Rijeke, Primorja, Kastavštine ili čak iz ostalih dijelova Hrvatske, ali i svijeta, upravo u ovoj galeriji. Galerijski program već tradicionalno se odvija upravo u ovoj srednjovjekovnoj crkvici, koja je u biti dobar primjer kako jedan sakralni objekt postaje galerijski prostor i kako radovi, znači, komuniciraju s tom srednjovjekovnom arhitekturom ovog sakralnog objekta. Nešto više o ovoj samoj izložbi, znači udruga Braća Baštijan, udruga koja se bavi edukacijom polaznika, odnosno umjetnika, amatera već dugi niz godina, djeluje na području općine Viškovo. Za njeno osnivanje i za rad je zadužena njena predsjednica, gospođa Zdenka Cetina Širola i njezina asistentica Darija Valenčić, obje likovne pedagoginje koje stvarno sve svoje članove u biti podučavaju o samim tajnama slikarstva, izrade, znači, umjetničkih radova. Tako da evo ovdje imamo izložbu Kastavski kolori, odnosno tako su članovi udruge htjeli, recimo, prikazati Kastav kako ga oni vide u jednoj jako živoj kolorističkoj perspektivi, pokazati i znamenitosti Kastva, Kastavske ulice, Kastavsku graditeljsku baštinu upravo ovom izložbom Kastavski kolori, kako bi mi rekli na čakavskom, upravo je tako njen naslov naslovljen. Osim ove izložbe koje nam slijede, i koliko u principu ostaju otvorene za javnost? Ostaju otvorene negdje dva tjedna, sad nam iza toga slijedi tradicionalno već izložba fotografija pod nazivom Kvarner.
profesora Ivana Kalavarisa i njegovih studenata. Gospodin Kalavaris inače rodom iz Kastva, ali cijeli svoj radni vijek proveo na Akademiji u Novom Sadu, a tu je i suradnja sa studentima iz Kine, tako da imamo i tu jednu, rekli bismo, međunarodnu izložbu. Zadnja izložba za ovu sezonu je Vedran Ružić i Marijan Pongrac. Također, gospodin Pongrac je bio profesor na Akademiji likovnih umjetnosti u Rijeci. Glavom kroz zid naslov je druge knjige Zorana Predina, slovenskog rock glazbenika i tekstopisca, koja je jučer predstavljena i u Kastvu. Glavom kroz zid knjiga je o hrabrosti da se svatko stalno suočava sa sobom i da bude onaj tko jest, a ne onaj kako ga želi vidjeti okolina. U 30-ak prosnih minijatura suvereno kreće od tmurne političke sadašnjosti do buntovnih mladenačkih dana, od intimnih obiteljskih zgoda do žestoke kritike nacionalizma. Moram priznati da me vrlo ugodno iznenadilo kako je popularna, kako ljudi vole kratke priče, da cijene taj humor, da im se sviđaju te neke situacije o kojima govorim i da jednostavno, ja sam je napisao kao neku vrstu lakog štiva i izgleda da sam uspio, tako da sam vrlo zadovoljan i ponosan i spremam se za pravu knjigu, za roman. Tematika će biti slična? Ne znam još, imam par ideja, ali nisam još odlučio. Doznali smo i što nas očekuje od glazbenog programa u Kastvu ovo ljeto. Linda Petrović iz Kastavskog kulturnog leta najavit će nam malo glazbeni program koji nas očekuje ovo ljeto. Evo prvi glazbeni gost Zoran Predin, osim predstavljanja knjige, dakle ima danas i taj veliki koncert. Tako, večeras evo Zoran Predin otvara sa svojim glazbenim dijelom Kastavsko kulturno leto. Nadalje, kroz ovaj mjesec imamo Ninu Badrić već sljedeći tjedan. Tijan nakon toga Sars, to su jednih od jačih imena ovog Kastavsko kulturnog leta koje će nastupiti. Isto tako imamo u sklopu KKL-a festival gitare, odnosno nastupa nam Enrico Maria Milanesi, Darko Bageski, Teo Colori i Gypsy Quartet. Tako da bit će za svakoga po nešto na ovom KKL-u, od klasične glazbe, isto tako od nešto modernih stila za mlađe, za starije, tako evo pozivam svih ovim prilikom da prisustvuju. Ulaznice? Ulaznice, evo, variraju, recimo za Ninu Badrić 100 kuna, za SARS isto 100 kuna. Gdje se kupuju? Kupuju se u uredu Kastavskog kulturnog leta, Trg Matka Laginje 4, u razdoblju od 13 do 21 i na drugim prodajnim mjestima po Rijeci. Tako. Ili isto preko mojekarte.hr. Danas očekujem ono već prema tome što je bilo tu u Bašti da će biti super večeras. Što ste pripremili za kastavsku publiku? Znači željezni repertoar, one moje pjesme koje moram otpjevati i neke pjesme... Postoje ono što moramo i ne moramo. Da, jer to su pjesme koje moram otpjevati zbog toga jer su one mene napravile. Ne samo da sam ja njihov autor, izvodeći, pjevajući te pjesme, one su napravile mene ovako kakav sam za publiku i na bini. I to se zove željezni repertoar. Onda ovisi od reakcije publike, odabirem drugi dio programa, tako da to se nikad ne zna do kraja šta će biti, šta neće. Prije koncerta upitali smo publiku je li zadovoljna ponuđenim programom Kastavskog kulturnog leta. Jako je lijepo, mislim. To je jednostavno jedan festival koji zaslužuje renome koji ima. Tu smo često i grad se preobrazi praktički od početka KKL-a pa do kraja 8. mjeseca i uistinu za svakog ima ponešta se da se odabere i za mlađe i za nas nekakvim zrelim godinama, pa i za klince, i za stare goste i nove. Uistinu grad dobije jednu drugu dimenziju početkom KKL-a i iz godine u godinu je on, mislim, sve kvalitetniji, vidi se i po učesnicima festivala. Ljudi je sve više i više prepoznato, ne samo u županiji našoj Primorsko-goranskoj, nego iz Hrvatske.
Stjecajem okolnosti, to je jedan ljetni festival, pa se sve više vidi i stranih gostiju koji pronalaze nekakav dio programa nekog kolačića iza sebe. Očekuje nas super zabava. Pratim njegove koncerte kad god mogu i oduševljena sam. I knjigu imam tu njegovu, nisam stigla na književno veče, ali dobro. Inače, iz programa što se nudi ove godine, što ćete birati? Pa obično biram dramske programe i programe za djecu. I glazbene, zavisi već šta se nudi. A publika je sinoć mogla uživati u odličnoj atmosferi koju je na osebujan način obojao Zoran Predin uz gitaristu Igora Polaka. Junaci obiteljskih slika, začeti željom da žive vas san, jednim vam osmijehom oboje dan.